Sve informacije koje ja imam govore da to može biti realno. Hoće li biti tehnički izvodivo do početka nove školske godine? Ono koliko, evo ja znam, a znate i vi manje više, da i općina Travnik, a i vlada kantona ide prema kreditnom zaduženju. I ono što ja znam u nekoj komunikaciji, je li to resor naš, da će jedan od ishoda tog kreditnog, znači gdje će se investirati iz tog kreditnog zaduženja biti ova dvorana, pošto je izredovni sestav, mi smo i prošle godine izdvajali, pretprošle, znači mi smo i kao vlada i općina jednim dijelom to izdvajala, pa i federacija, teško to možemo, ta sredstva nedostajuća, namiriti izredovni. Tako da će, ako ovaj kredit bude brzo operativan, i ako ona operativa građevinska uradi, odnosno sve ove procedure, tako da je to, ako ne, do jeseni, onda vrlo brzo ona može biti završena. To je ono što jednostavno, evo, što Travnik nedostaje i za učenike, a posebno i za ovaj šport u školi. Znači, Travnik nema funkcionalne dvorane u kojoj se mogu održavati službene utakmice, a ja koliko imam informacije, tamo će to biti moguće izvodivo. A pogotovo što kažem da je to jako potrebno za učenike ove dvije škole koje su smještene u jednom jako lijepom ambijentu, znači nova je zgrada. I sad ono što treba, treba športska dvorana i vjerujem da će to, ako ne sad do jeseni, biti vrlo brzo završeno, možda prvog polugodišta i tako.